Pozdrav ljudi, dobrodošli na novi video na Stress Games kanalu. Danas ću vam pokazati kružni trening koji možete odraditi bez dodatne opreme s ovom kilažom doma. Namijenjen za početnike i posebno smo ga složili sad dok traje samoizolacija i dok kara koronavirus. Nekima je zabranjeno izlaziti van iz kuće, nije ni preporučljivo baš. Stoga smo odlučili snimiti ovaj video, ovaj trening, da ostanete u formi, da se skratite vrijeme. Možete ovaj trening odraditi neovisno u ovoj situaciji. Pa krenimo s rutinom. Ovu rutinu radimo kružno, to znači da između vježbi nema pauze, tek nakon tog cijelog seta. Ima 5 setova, između tih 5 setova imate minutu, minutu i pol pauze. Rutina se sastoji od 5 vježbi, pokazat ću vam pravilno izvođenje svih vježbi posebno. Prva vježba su širokih sklekovi, pokazat ću vam pravilno izvođenje. Znači ruke stavljate malo više od širine ramena, laktere ne smije previše izlaziti van, dole se spuštate sporije, a gore eksplozivno. Mora cijelo tijelo biti ravno, to je isto bitno. Ajdemo 15 komada, ako je preteško, smanjite broj ponavljanja ili radite na povišenju. Druga vježba će biti simulacija zgibova. Za tu vježbu će vam biti potrebna krpa, ručnik. Znači smatrate krpu ili ručnik. To. Znači primite malo šire od širine ramena, legnite se na pod, pazite na disanje i glava mora biti ravna s leđima. Znači ovo je nepravilna izvedba. Ovo je nepravilno, a ovo je pravilno. Bitno je da pazite na formu, zategnite krpu i kad budete radili pravilno, vam ćete osjetiti mišiće gornjih leđa. I ovu simulaciju zgibova radimo 30 puta i sljedeća vježba su čučnjevi. Čučnjevi radimo 20 ponavljanja i pokazat ću vam pravilnu izvedbu čučnjeva. Možete staviti noge u širini ramena ili šire, stavite u širini ramena. Bitno da koljena ne prelaze prste, znači ne ovo, ne ovo, nego ovo. To. I peta mora biti cijelo vrijeme na podu i izvanite se. Bitno da koljena idu vani. Evo, kad smo napravili 20 čučnjeva, prelazimo na sljedeću vježbu. Sljedeća vježba su ekstenzije. Znači, možete naći neku stolicu ili krevet, nije bitno. I, znači, ova vježba posebno izolira triceps. Ako vam je teško, onda primite malo šire. Ako vam je to lagano, primite ruke skroz usko. Znači, skroz ispribližite. I... Ovo je pravilna izvedba vježba. Laktovima mora doći do 90. Znači ovu vježbu morate raditi pravilno, znači dole malo sporije, a gore skroz eksplozivno. Evo, kad smo završili ovu četvrtu vježbu, idemo na petu vježbu. Ova peta vježba se sastoji od superseta, znači superset su vam kad radite dvije vježbe i između njih nemate pauze. Znači prva vježba su podizanje nogu na podu i plank 30 sekundi. Znači, ako vam je ovo preteško, ovo. To preteško,
možete ovako staviti ruke dole ispod i bit će vam lakše. Znači ovu vježbu radimo 20 ponavljanja. Znači noge mora biti cijeli ravno. I kad napravite 20 ponavljanja, idemo u plank. Znači bez odmora, morate biti ravni i pazite, najbolje da gledate u šake, najbolje pozicije za kralježnicu. Isiste trbuh i... Evo, kad smo završili sa plankom, znači, kad završite ovaj jedan set, između sljedećeg seta imate minutu, minutu i pol pauze. Naravno, ovaj set sam ja radio sa pauzom jer sam vam objašnjavao pravilnu izvedbu. Vi ovaj set radite bez pauze, znači, tek između setova imate minutu, minutu i pol pauze. Evo ekipa, završili smo s ovim treningom. Ako želite da snimimo drugi dio ovakvog tipa videa ili treninga, lajkajte ovaj video i komentirajte. Podijelite ovaj video sa svojim prijateljima i onim s kojima znate da moraju biti doma, da ne smije izlaziti van. I zapratite nas na Instagramu Street Gains. Pogledajte na kanalu, imamo još puno zanimljivih videa. I to je bilo to. Pozdrav do sljedećeg videa.